kako će ministarstvo obrane braniti odluku odluke o slanju u mirovne misije, jer i ona sporna, u političkom eteru sporna misija, a i preostale? One se nemaju šta posebno puno braniti, one su aktivne i one funkcioniraju u trenutku 12 misija diljem svijeta, naših mirovnih misija i naši pripadnici oružanih snaga se nalaze u njima. Ova 13. o kojoj me pitate, radi se o Ensatu, radi se o slanju naša dva časnika u Wiesbaden, je postala politička tema koju je nametnio predsjednik komunicirajući da je on neće, na kraju krajeva tako je učinio, neće potpisati. Podsjetit ću vas, na samitu u Washingtonu, samitu NATO-a, predsjednik je bio prisutan, održao je svoj kratki govor pred samitom, pred svim ministrima i pred predstavnicima NATO-a i predsjednicima država, članicama NATO-a, tada nije se protivio toj odluci, niti je se protivio toj misiji koja je donešena kao zaključak upravo NATO samitu. I ja ću je braniti činjenicama i onime što je. Kao što sam i rekao nedavno, ako smo partneri i ako smo saveznici u NATO-u, ako smo toliko željeli biti članica prvo Ujedinjenih naroda, Evropske unije, pa onda naravno prvo NATO, pa onda Evropske unije, onda se moramo ponašati kao saveznik u tim organizacijama i biti partner. Ne možemo se ponašati ovako kako se ponašamo, jer gubimo kredibilitet i gubimo potporu naših saveznika. Šta je alternativa tome? Alternativa je tome izlazak iz NATO, možda to alternativa. Ok, ako ćemo izaći iz NATO, gdje ćemo onda ići? Volio bi to znati, koji ćemo se onda priključiti i s kime ćemo biti uopće partneri na kraju krajeva u funkcioniranju nas kao samostalne neovisne države. Ali pustimo to sa strane, to smo već govorili, sada ćemo o tome razgovarati u 12.30 na odboru. Ono što je zanimljivo i ono što sad želimo biti izvijestiti javnost, da je predsjednik upravo zabranio načelniku glavnog stožera da dođe na odbor, a poslao je svoja dva politička savjetnika, gospodina Olujića i gospodina Miljenića. Zabranivši načelniku glavnog stožera da bude prisutan na odboru u kojem se odlučuje o ovome, o čemu smo komunicirali, govorim znači o misiji Ensatua, je još jedan pokušaj da se iz jednog potpuno neutralnog, ajmo tako reći, potpuno stručnog pogleda i kuta objasni šta znači ta misija Ensatua u okviru NATO-a i odlazak naša dva časnika u Wiesbaden. Iz tog razloga je se pokušalo i maknuti i medije sa sastanka, to je sa zasjedanja sjednice odbora, jučer od strane predsjednika odbora, ali naravno nije se u tome uspjelo i zato smo otvorili upravo sjednicu odbora da se javnost upoznasti. A onda odgovor na to je da je predsjednik države zabranio načelniku glavnog stožera da bude ovdje i da kaže iz svog narodnog kuta u kojem nećete moći reći on to govori zato što je iz HDZ-a ili zato što dade. S kojim obrazloženjem? To ja ne znam, to pitajte predsjednika države, kao što je masu pitanja ga niste pitali, nego pitate uporno mene i da ja ponavljam ono što sam već ponovio 10 puta. Pitajte njega i oko letova helikoptera, pa sada i oko ovoga zbog čega nije dozvolio načelnik glavnog stožera da bude. Zbog čega je načelnik glavnog stožera zamjera što je podržao kupovinu određenih besposadnih letjelica koje smo imali na prošlom saborskom odboru i tako dalje i tako dalje. I u čijem interesu i zbog čega na taj način komunicira i zbog čega uopće povlači takve poteze koji su potpuno iracionalni, nerazumni, koji jednostavno nemaju prostor u dnevno političkim obračunima, koliko god da su izbori ovi ili oni, koliko god da smo u političkim različitim taborima, ne možete na ovim temama poentirati i ne možete na ovim temama voditi politiku, jer ovo je urušavanje sigurnosne arhitekture Republike Hrvatske, sigurnosnog okružja u kojem se Hrvatska nalazi, u kojem je Hrvatska od samih svojih osnutaka, početaka, zadala sama sebi u svojim ključnim dokumentima da moramo postati članica Euroatlantskih saveza, kako Evropsku uniju, Ujedinjeni narod, tako i NATO-a, da bi sada 2023. kada smo po prvi put biti na kušnji svi mi kao savez, Hrvatska jedna jedina članica se ponaša kao da nije članica NATO-a, prkoseći svim onome zaključcima koje NATO donosi, a na istim tim sastancima NATO-a šutimo. Ne šutim ja, nego šuti predsjednik. Neka on objasni te teme, ja sam svoje objasnio, objasnio sad ponovno na odboru, a za sva ostala pitanja imate adresu, trebate otići i postaviti taj stav.